بسم الله والحمد لله والصلاة على رسول الله. الله تبارك وتعالى obskrbio je čovjeka sa sedmero djece. Četiri kćeri i tri sina. Prvo mu je dao sina koji je preselio kada je imao godinu i po dana. Nakon toga Allah mu daje prvu kćer, zatim drugu, zatim treću. A sedam godina nakon treće kćeri mu daje ponovo sina koji ne napuni ni dvije godine pa preseli. Zatim Allah tebareke ve teala mu se smiluje pa on uda svoju prvu kćer, pa ona preseli u svojoj 28. godini. Zatim uda svoju drugu kćer, a ona preseli u 21. godini. Zatim mu se rodi treći sin, pa ne napuni ni dvije godine pa preseli. Nakon toga uda svoju treću kćer, pa ona preseli u 27. godini. Pa mu je ostala samo jedna kćerka. Od sedmero djece ukopao je svojih šestero djece. Samo je jedna kćerka ostala poslije njega. Jako teška sudbina i jako teška bol za jednog oca. Znate li o kome se radi? Radi se o Allahom tebareke ve taala miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Dragi brate i cijena sestro, kada te pogodi tegoba, bilo kakva tegoba u životu, sjeti se ove tegobe koju je preživio tvoj poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam.